Gospodine Čubić, evo, hvala lijepo što smo malo našli vremena za naše čitatelje i gledatelje. Vi ste na čelu ove vrlo, rekao bih, lijepe, male općine između Cetinskog i Imotskog kraja. Kako bi opisali Cistu? Pa, općina Cista ima, znači, 6 naselja, to je znači skup jednih naselja od Bijerina, Cista Velika, Dobranje, Svi, Baržano i Cista Provo. Prostor od 98 kvadratnih kilometara, rijetko naseljen, 2340 stanovnika. Uglavnom su ljudi teško tu preživljavali, zato su uvijek bile migracije stanovništva prema ostalim dijelovima Hrvatske, odnosno prema zapadnoj Europi i prekooceanskim zemljama, tako da je uvijek bilo prisutno taj migracijski val, jer ako je bilo, ne znam, 4 sina, obično bi jedan ili dva ostali, oni bi ostali išli trbuhom za kruh. Gdje su sve, na koja područja svijeta su naseljavali vaši Cišćani? Ma rekao sam, uglavnom Split, Zagreb, naravno zapadna Njemačka najviše, još neke zapadne europske zemlje i prekooceanske zemlje od Australije, Kanade, Amerike. Ali uglavnom su to ljudi koji su uspjeli postignuti nekakve životne uspjehe van granica lijepe naše. Imate li naznaka hoće li njihova djeca se vraćati na ova područja kako bi na jedan kvalitetniji način zaživio ovaj kraj? Teško je sad to reći, susrećeš te ljude, oni su stvarno tamo uspjeli, kad dođu ovdje oni se, ajmo reći, oduševljeni su podnebljem, oduševljeni su klimom i načinom života, ali vjerojatno mi moramo biti i malo uređenija država da bi oni sutra došli tu nešto i nešto stvarali. Čim se ljudi bave ovog kraja? Rekli ste u prošlosti stočarstvo i još neke obrtničke djelatnosti. Što je sad u modi, da tako kažem? A najviše ima usluge ugostiteljstva, ne znam, trgovine. Onda ima par nekoliko pogona koji se rade, proizvodnja neke drvene stolarije, PVC stolarije. Nešto u zadnje vrijeme počeli se baviti turizmom, to je dosta ozbiljno. I još nekim OPG-ovima i tako tim djelatnostima. Za vas u ovom kraju kažu, Bože, da ste dobar čovjek, evo, pomažete koliko možete ljudima. Vidim, ova zgrada gdje smo trenutačno smješteni, poprilično je derutna, kada će ona doći na red? Pa ona je ostala za zadnje, stvarno je deruta i vrijeme je da je privedemo boljoj svrsi, kako bi rekao. Evo, upravo smo prošle godine riješili imovinske odnose na tom zgradom i znači dobili smo sudskom presudom da je to naša zgrada i sad se možemo kandidirati na određene i fondove, fond za energetsku učinkovitost ili neke druge vrste kako bi je uredili, kako bi ona stvarno bila malo reprezentativnija. A naravno, mi smo i svih godina ulagali neke druge projekte. Za primjer ću vam reći, na nivou općine je napravljeno oko 160 km cjevovoda, od onih sitnih malih do onih ogromnih. Većina cesta je asfaltirana, svaka kuća ima, kraj nove godine će ima vodovodni priključak, dakle doslovce svaka kuća, skoro svaka kuća, neću sad reći pojedinačno, ima javnu rasvjetu, ima se odvoz komunalnog otpada. Imamo vrtić, imamo prilično uređene škole, radili smo dosta na nogostupima, ne znam, evo sad smo završili jedno dječje igralište, pa radimo dosta na infrastrukturi groblja, mrtvačnica i tako dalje. I tu smo pri kraju, ali stalno tu ima posla. Božo, kako i na koji način čuvate kulturnu baštinu, tradiciju, običaje ovog kraja? Od zadnjih 25 godina, znači od kada je Hrvatske, počelo se puno ozbiljnije brinuti o toj kulturnoj baštini. Neće reći samo općina, nego i ljudi ovog kraja i udruge, a naravno i neka značajne lokalitete su ovi na području općine, poput lokaliteta crkvine, to je iz antičkog doba, a gdje ima nalaza iz prapovijesnog doba, gdje imamo 5 ili 6 crkvica, ostaci tih crkava na tom nalazištu. Ono je sad pretvoreno, znači konzervirano, to je konzervatorski park u biti. Drugo veliki lokalitet, to je Crljivica, gdje se nalaze stejci, znači to je neki srednji vijek, koje ove godine ušlo pod zaštitu u materijalne imovine UNESCO. Ovo je lijepi dio godine, adventsko vrijeme darivanja, tako i ovaj kraj, ovo je kraj poznat gdje ljudi uskaču u problemima, jednim drugim pomažu. Kako će biti ove godine, Bože? Pa ovdje su
to vrijeme je za me osobno, ali vidim za većinu građana, to je jedno posebno vrijeme što se više približava advent, odnosno Božić. To su sve ljudi nekako veseli, podiže im se na neki način i raspoloženje i moral. I tada su ljudi spremni puno toga odricati se u korist nekih potrebitijih. Pa tako i mi, doduše ne direktno, nego preko nekih udruga, svake godine provodimo neke akcije skupljanja hrane i dijeljenja te hrane ili potrepština, ne samo hrane, nego i ostali potrepština i podjelu najpotrebitijima. A to radimo isto tako i u suradnji sa Centrom socijalnu skrb, sa Crvenim križom i Zimovskog i tako. Hvala vam lijepo na razgovor, želimo stvarno ovi projekti da vam uspiju. Možda za kraj, rečenica dvije, nekakva poruka svima koji će nas gledati i slušati. A poruka je evo svima, naročito mojim sumještanima iz svih ovih dijelova općine, da dođu naročito u adventsko vrijeme, da dođu u svoj kraj, da vide da se tu može živjeti i lijepo, ali da i oni ulože dio svoga znanja, dio svog vremena, pa možda nešto i svog kapitala, kako bi to još na neki način oplemenili, kako bi nas sutra bilo više, i kako bi živjeli svi u jednom skladu s prirodom i u skladu sa našim starim običajima.